Krzyżu. Biskupe, svećenici, gospođe, draga djeco, gospodo, svi koji ste ovdje došli, sve vas od srca pozdravljam. Nije moje govoriti u crkvi, ali kad već jest prilika, reći ću nekoliko riječi. Obitelj Zrinski, stara je obitelj i od svojih početaka, od kad su oni zabilježeni u povijesti do posljednjega, uvijek su bili na braniku vjere i domovine. I oni s kojima su se družili također. I sa vojnicima, i sa svima onima, i sa biskupima, jer su dali i oni, i njihova rodbina, tazbina, prakopani puno vojnika, biskupa, književnika i onih koji se o njima brinuli. Posljednji i Zrinski i Frankopani, osim toga, jesu i pjesnici. I to treba prihvatiti, to treba pamtiti. Jer jedno je ratovati oružjem, a drugo je ratovati duhom, jezikom, identitetom. Upravo zbog toga mi je drago da je ovdje došla replika, odnosno preslik onoga pisma koje je Petar Zrinski u oči svoga pogubljenja 29. travnja 1671. svojom rukom pisao svojoj ženi Katarini, rođenoj Frankopan, sestri Frana Krste Frankopana, koji je također tada bio pogubljen. Jedna mala napomena. Original ovoga pisma nalazi se u muzeju, Djecezanskom muzeju u Zagrebu. Kako je tamo dospio, ne zna se, jer je ovo pismo Petra Zrinskoga svojoj ženi bilo odmah prihvaćeno kao urotnički materijal, kao dokumenat o njihovoj državničkoj i preurotničkoj djelatnosti. Odmah je dvor, Bečki dvor, dao napraviti jednu veliku, lijepu, krasnu knjigu ružnog sadržaja, u kojima je i jedna i Zrinske i Frankopane optužio za izdaju. A ovo pismo je prevedeno tada, 1671. na desetak svjetskih jezika. Neki pobožni svećeni zagrebačke biskupi, kanonik, vjerojatno ne biskup ili arhivar, to je pismo, danas bismo rekli, ukrao iz državnog vojnog arhiva, donio ga u Zagreb i u Zagrebu je odmah bilo u prekrasan okvir od kovanog željeza napravljeno i sa kristalnim staklom zaštićeno. Šta u njemu piše? Moje drago srce, nemaj se preveć žalostiti ni burkati, zutra od 10 ure budu tebi i takajše tvome bracu glave sekali. Dakle, moje drago srce, nemoj se žalostiti i nemoj da budeš zbunjena. Sutra, oko 10 sati, meni i također tvojemu bratu sjeći će glave. I tako dalje. Dakle, i dalje govori o svojoj ljubavi slično. Tako potresnog pisma, nema u hrvatskoj knjižnosti. Nema ni u drugim knjižnosti, iako su mnogi pisali predstav takva pisma, ali da bi on rekao, moje drago srce. Zbog toga, također, kao dokaznog materijala bio pogubljen. Gospođe drage, starije, srednje, djeco draga, kad biste vi često čuli od svojih roditelja, muževa, mladića, moje drago srce, kako bi raslo vaše pouzdanje. Muževi, stari, srednji, mladi, muževi, mladići, kako bi svijet bio drugačiji kad biste svojoj djevojci, svojoj ženi, svojoj djeci češće puta rekli moje drago srce. Jer energija koja se takvim riječima iskazuje preplavi najprije naša srca, srca naših bližnjih, naše obitelji, našeg mjesta, naše kuće, cijelog naše kuće. Katarina Zrinska je bila pjesnikinja. Ugledala se u druge Katarine iz svoga roda i dala je tiskati kad je njen muž bio u Veneciji, u Mlecima, ovaj mali molitelj.
on je izdan pred biskup. Taj molitve, takav molitvenik koji se zove putni tovarž, vjerojatno su i vaše prabake imale sa sobom. Zašto se nije sačuvao? Kad je neka baka umrla ili majka, taj molitvenik zajedno s njom sahranjen. To je bila osobna karta, identitet. Zato se ono sačuvao. Sad je preštapa. Da se ja pohvalim nešto. Drugo izdanje ove knjižice štampanoj u Ljubljani, također sa imenom Katarine Zrinske, sačuvao se jedan primjer. Od njegov. Od ovoga dva ili tri primjerka. Sada je pretisak. Volio bih da mnogi od vas u vašim obiteljima imaju tu malu knjižicu, gdje ona tako skupa, jer ovdje je onako kako je tiskana, da vam to također bude znak identiteta, znak vaše vjere i vaše veze sa tom velikom obitelju čije ime je i u vašem mjestu. Još ću jedno reći, kad sam došao vamo, malo sam se ugodno, lijepo iznenadio. Ova ovdje dva sveca jesu Sveti Ćirije i Metod. Ono tamo je Ćirije, ovo je Metod. Šta su oni? Oni su začetnici naše kulture. Preveli su nam Sveto pismo, dali su nam svoje pismo glagoljicu. Samo smo mi Hrvati to pismo čuvali od početaka do danas. Neka mu to crvi. I još jedno. Od svih dobara o kojima ste ovdje čuli, pa i Lazar traži neka dobra, ali mu ga daš nije dao. Od svih dobara koje god imamo, kad dijelimo kruh, novac ili slično, nama, ono što smo podijelili, zato smo siromašni, manje ostane. Kad nešto dijelimo, doista nama manje ostane. Ali kad dijelimo znanje, nemamo ga manje. Kad dijelimo ljubav među sobom, najprije u obitelji i kasnije, nemamo ga manje. Onoliko koliko znanja podijelimo, još više nam ostane. Onoliko ljubavi, prave ljubavi, koliko podijelimo, ne ostajemo siromašni za što smo podijelili, nego bogati za ono što smo drugima dali. Kako bi svijet bio ljepši, koliko bi te energije duhovne bilo među nama, među svima nama, kad bismo češće, doista češće, među sobom se lijepo pozdravili kao u zadnjim riječima grofa Nikole Zrinskoga. Moje drago srce, razmislite, pokušajte sebe prisiliti da svojoj majci, svojoj ženi, svojoj djevojci i drugima ponekad kažete kao i on, moje drago srce.